Dragi prijatelji, želim vas sviju pozdraviti. Jako sam sretan i uzbuđen jer posjeta je bila našeg saborskog zastupnika Armina Hodžića, koji je u 2 vikenda, prošli vikend i ovaj, posjetio Istarsku županiju gdje je predstavio svoje aktivnosti realizirane u Hrvatskom saboru. Prvoga i drugoga imali smo tribinu u Rapcu, zatim drugoga u Buzetu i Umagu. Juče smo imali prijem kod gradonačelnika grada Pule, gospodina Zoričića, pa smo imali tribinu u Domu hrvatskih branitelja u Puli. Danas smo imali jedno predstavljanje u Rovinju i završit ćemo danas ovdje u Poreču, predivnom Poreču, sa zadnjom tribinom. Zatim naš saborski zastupnik nastavlja svoje predstavljanje u drugim dijelovima Republike Hrvatske gdje žive Bošnjaci, da li je to Gunja, Dubrovnik, Splitsko-dalmatinska županija, Zagrebačka i dalje. Mogu vam reći da sam jako zadovoljan dolaskom i počašćen su Bošnjaci Istarske županije dolaskom našeg saborskog zastupnika koji je u kratkom vremenskom periodu otkako je saborski zastupnik uspio realizirati dugo nagomilane probleme koji su za nas Bošnjake bili nepremostivi, od onih koje ističe da Bošnjaci žive u Hrvatskoj u mjestima gdje nemaju vode, struje, nemaju asfalta. To su osnovne elementarne stvari koje svako danas ima i uživa, a mi to nismo mogli ostvariti. Zatim smo realizirali i taj naš prvi kapitalni projekat da Bošnjaci postali vlasnici jednog objekta u Sisku. Ako Bog da, bit će vlasnici i u Labinu i u Puli. Realizirat ćemo i u malim mjestima te društvene domove. Nadam se da ćemo uz dobru suradnju, a mi to pokazujemo i vidimo da je saborski zastupnik Bošnjaka, a ne zastupnik samog sebe kao što su mnogi do sada bili, samo na sebe mislili. On misli prvenstveno na Bošnjake i drago mi što je sačuvano ovo naše jedinstvo koje ima budućnost, u kojoj moramo još toga odraditi, moramo pretvoriti, odraditi u procesu prelaska muslimana u Bošnjake, a to pokazuje koliki je interes, koliko je uloženo i Vlada Republike Hrvatske je osnovala povjerenstvo koje će provesti takvu odluku.